Ima Muslim u svom sahihu navodi od Ajše radijallahu anha da je rekla: jedne noći sam primijetila da poslanika alejhi salatu vesselam nema u posteli pored mene. Pa sam rukom, budući da tada nije bilo svjetiljki u kućama, tražila pored sebe poslanika alejhi salatu vesselam. U tome sam ruku stavila na njegova stopala. Našla sam ga kako klanja. Pa sam čula kako na seđdi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam uči: o Allahu, tražim zaštitu tvojim zadovoljstvom od tvoje srđbe i tvojim oprostom od tvoje kazne i tražim zaštitu sa tobom od tebe. Ja tebe ne mogu pohvaliti kako treba. Ti si onakav kakvim si sebe pohvalio. Ako si vjernik i ako si vjernica, onda trebaš da znaš da najbolje što možeš imati kod svog druga jeste da bude vjernik. Ako već nije, onda najbolje za što možeš moliti uzvišenog Allaha jeste da tvoj bračni drug bude vjernik. A ako bude vjernik, sve ostalo će biti puno, puno ljepše.